Okupiti na jednom mjestu 40.000 ljudi san je većine naših estradnih zvijezda i zvjezdica. Da to bez problema može učiniti, dokazao je bojovnik iz Čavoglava Marko Perković Thompson. Vlastite razloge dolaska na njegov splitski koncert najbolje zna svaki posjetitelj osobno. Poljud je gorio, raslo je srce hrvatsko, junačka se desnica sama podizala. Dva prazna stolca govorila su sama za sebe. 40.000 ko jedan zapjevalo je kao davne 91. Kadrovi Franje Tuđmana izazvali su ovacije pod kupolom Hajdukova stadiona. Zbog Marka Perkovića Thompsona stigli su iz cijele Hrvatske, autobusima iz Hercegovine, iz dijaspore. Počeo sam s Čavoglavama, kao i 91. godine. Tako je to bilo. A danas je ovako. Rijeke ljudi počele su stizati u poslijepodnevnim satima. Razloge dolaska na koncert ovi ljudi različito objašnjavaju. Neki jednostavno vole Thompsonove pjesme. Pa nisu političke, ali jesu hrvatske pjesme. Istinite, baš pjesme. A meni je draga ona Rosa. Rosa i Stari se i... Za druge ovo je bila prilika da pokažu neslaganje s aktualnom političkom situacijom, dignu glas protiv garniture na vlasti. Thompson je za njih glas obespravljenih i siromašnih, razočaranih i, kako kažu, poniženih branitelja, borac za malog čovjeka. Oj, Zagoro, lijepa li si, Slavonijo, znatna ti si, Herceg, Bosno, srce ponosno. Njegove pisme imaju smisla. Zato što on govori o nečem što je treba imati, što je važno. Naprim, šta je to? Domovna, narod, Bog, obitelj, sve to spominja u svojim pismama. Danima se ovdje u Splitu i u cijeloj zemlji pričalo o ovom koncertu. Broj od 40.000 zagolicao je javnost. Kalkuliralo se o tome koji političari stoje iza svega, tko to sve zapravo organizira. Najčešće riječi koje su se vezivale uz nastup Marka Perkovića bile su politički miting. Mnogi su tvrdili da je politički rukopis prepoznatljiv, a da konce svega mudro vuče zna se tko. On je legenda, niko drugi. A ko je tebi dao tu kartu? A, nije bitno. Što ti ta karta znači? Znači, didam je nosa, nošu je i ja. A što ona za tebe predstavlja? Ona? A, Hrvata pravoga. Za vrijeme Jugoslavije, kad se sve prikrilo, ona se... Tu, malo ljudi ona znala. Da vidim kapu. Kad Thompson piva neku pjesmu domoljublju, to bi moralo biti politizirano. Kad se u Kumrovec piva u neke pjesme, onda to nije politiziranje. Po šumama i gorama, kad se piva na raznorazne skupštine, to je sve lipo, dobro. Kad dođe 10 autobusi ili 100 autobusa što će doći danas uspjeti za Thompsona, to je politizirano. Kad idu autobusi sluša Balaševića ili Bajagu po Austriji ili vamo tamo po Mađarskoj, onda to nije politizirano. Tako smatram da nije ovo politizirano. Ova žena živi u Švedskoj i za nju je Thompson simbol slobode hrvatskog naroda. To je život, to je doživljaj demokracije, ono što narod nije smio reći 50-60 godina, konačno sve slobodno. Neki kažu da je ovo zapravo jedan politički skup, da je ovo skup desne političke opcije. Šta mislite o tome? A može i to biti, vidite na mojoj majici da je. A gdje ste kupili tu majicu? Ovo sam vam izvuka iz interneta, pa sniša tu naproti u Splitu na pazaru. Mnogi su procijenili da u ovome trenutku nema pjevača koji može popuniti Poljud. Zadnje je to učinio Mišo Kovač na Noći svijeća 1993. Sa znatiželjom se gledalo u svečanu ložu. Političara ipak malo, no mnoštvo poznatih lica.
Sam Thompson, koji za sebe voli reći da ulijevo ne skreće ni na semaforu, koncert je, ocijenit će mnogi, odradio korektno. Pjevač koji na koncertima u manjim mjestima voli zapjevati Juru i Bobana, a ni ostale slične nisu mu strane, ovaj je put dobro dozirao. Nakon koncerta izjavio je da nije političan. O fenomenu dečka iz Čavoglava i punog Poljuda pisat će se stranice, analizirat će ga stručnjaci. Jedni kažu da je on tek lukav proizvod jedne politike i odraz Balkan mentaliteta. Drugi da su ga stvorile rijeke nezadovoljnih i ogorčenih. Kako bilo, Poljud je rekao svoje. Tina Šimurina, Meridian 16.